hvaljen nisu i Marija. Vidjeli smo po društvenim mrežama da je Maroko udario potres 6,5 čak magnitude. No toga nema u vijestima. Pronašli smo na društvenim mrežama da su i u tom mjestu pronašli čudne oblake. Zanimljivo kako uvijek vremenske znakove povezuju s time. Što li to zapravo utječe na te potrese? I od koga oni zapravo dolaze? Znamo da ponajprije dolaze od naših grijeha. Jer vidimo da je svijet nažalost daleko odstupio od Boga. Ja, prošle godine objavili smo vijest da je prošle godine u Americi u Bostonu bilo najveće okupljanje sotonista na zemlji. Objavili smo onda brojne vijesti ljudi koji su nažalost otišli od Boga. Objavili smo i na drugom kanalu vijest kako je Isus objavio već najveći dokaz da on postoji. Čudesne hostije, čudesne slike koja znanost ni najbolji znanstvenici svijeta, znači cijelog svijeta, ne mogu objasniti sotonisti se ni ne trude objasniti. A mnogi doktori koji dobiju to na pregled obrate se i povjeruju Boga. Evo, ali nažalost, ni to svijetu nije dosta. Zato smo odlučili snimiti ovaj video u znak podrške i da pozovemo na molitvu. Potresi se i dalje događaju diljem svijeta. Netke ćete, za neke ćete čut, za neke nećete. To je jednostavno tako. Naravno, svi ćemo čuti za one koji se dogodio u našoj zemlji. To smo sigurni. Na evo, molite i za Maroko, Ameriku. Naravno i dalje za Tursku, Siriju i za sve one zemlje koje su pogođene potresom. Nadalje pozivamo na molitvu obraćenje srca, da se kamena srca pretvore u srce od mesa. Toliko nam je potrebna molitva. Molitva, nažalost, kao da je danas bačena, izgažena, kao da je bačena iz pretkuće i zaboravljena. Kao da se čeka da ju netko pokupi i odnese, a nama kao da više ne treba, kao da je višak. E upravo zato smatramo da su ove ovaj videe jako važni, da pozovemo na molitvu, jer je molitva ne samo na pamet izrečene molitve. Naravno će naši zdrav Marije, Slavu ocu, Anđel, Čuvaru, Krunice, sve je to bitno. Ali molitva jest i u tome da razgovaramo s Bogom. Unutar dana, strelovita molitva, kratka molitva u smislu Isuse, volim te, Gospo, volim te. Uslišite, obratite, a ne griješnike. Nadalje navečer kad sjednemo u krevet, legnemo, zašto pet minuta ne da dan i reći Isuse sluša imam taj i taj problem, hvala ti jer ćeš to i to riješiti. Nemojmo misliti reći pa Bog zna se unaprijed, zašto bi mu šta govorio. <coughs> Tako je sveta Faustina govorila, Isuse pa ti već sve znaš, zašto bi ti pričala svoj dan? A Bog je rekao, čeri moja, to te ne opravdava od toga da želim da, čuješ, da čujem tvoj dan. Evo to samo dokazuje koliko je Isus brižan, dobar otac koji želi s nama pričat. Mnogi ljudi su samoće, nemaj s kim pričat. I onda kad im dođeš kako kaže ona stara priča i sve u 16. Jer ljudi smo, volimo društvo, volimo druge ljude, volimo pričat. Ali nažalost, Bog je u najvećoj samoći. Bog koji stoliko želi da s njim pričamo, nažalost to ne rade. Netko će pomisliti a kako ću sad u društvu pričati s Bogom? Mislit će da sam lud, luda? No mi o tom ne govorimo. Govorimo u skrovitosti, na miru, na večer, tihim jezikom, na koljena i osobni razgovor. I onda ako neko i uđe u ukućana, vidjet ćete na koljenima, znači aha, priča s Bogom, znači moli se u molitvije. Evo, činimo dakle takve načine. Ili recite ukućanima, idem se molit, molim vas ne smetajte. Krunicu molitveniku ruke, sjednite i razgovarajte s Bogom. Lezite na krevet, zažmirite i razgovarajte s Bogom. Nitko ne kaže da molitva mora biti mukotrpna, da mora biti naporna. Nego neka jednostavno bude užitak kao kad ste s najboljim prijateljem, prijateljicom na kavi. Evo zašto sad to povezujemo s ovim videom. Pa upravo zato što je ovo vijest plus vjerski savjeti. Želimo iskoristiti svaku vijest na svijetu da vam prikažemo Boga u njima. Da znate da ako smo mi zaštićeni istinsku vjeri, da nas nijedan je potres, ma bio ljudski, bio prirodni fenomen, neće moć napasti. Da ćemo biti očuvani i da stradamo u njima, idemo u raj. Stoga, gradimo si nebesku domovinu, a ne samo gledajući na zemlju i na ono što možemo ovdje stvariti. Živimo za Boga i odrecimo se sami sebe kako bi isus, isus zavladao istinski našim životom ovo su bili vjerski savjeti stoga molimo vas da se molite duhu svetom isusu kristu za sve vaše odluke i život božji gospin blagoslovom želimo